Sa izvođačima radova na regionalnim putevima u Tuzlanskom kantonu obnovljeni su ugovori za zimsko održavanje tih dionica, tvrdi u direkciji regionalnih cesta Tuzlanskog kantona. Riječ je o 7 firmi koje održavaju 335 km regionalne mreže, podijeljeni u 12 lotova. Materijal za održavanje puteva je pripremljen, ističu u ovoj instituciji. To se prvenstveno odnosi na količine soli i abrazivnog materijala, neophodnim za zimsku službu, kao i neophodan broj mehanizacije koja bi bila uključena u to zimsko održavanje. To se misli na solare, kamione s plugovima i tako dalje, tako dalje. U suštini imamo spremne izvođače radova koji praktično u svakom trenutku mogu da odgovori svom zadatku. Prema riječima Jahića, one dionice puteva gdje se snijeg duže zadržava spadaju u kategoriju onih koje je teže održavati. Tako, na primjer, u jednom trenutku u Tuzli nema snijega, a na Majevici on veći od pola metra. Ističe da su u toj kategoriji najčešće planinski ili brdski prevoji. To je, recimo, na području općine Gračanca, Srebrnika, Gradačica, naša Majevica ovdje, iznad Oknja gore, iznad Solne, dio od Banovića prema Ribnici, također prevoj imamo gdje je, kada negdje ne pada snijeg, tu je već snijeg ogroman, uveliko pada, tako da izvođači radova daju akcent baš na tim prijevojima. Za zimsko održavanje u ovoj sezoni predviđeno je 1,5 milijuna maraka za cijelu putnu mrežu, naglašava Jahić. Razlika posljednjih tendera kojih smo mi napravili u odnosu na tendere iz nekog vremena od prije je taj što više nema paušalne naplate usluga izvođača radova upućenih prema nama. Direkcija upravlja sa 335 km regionalnih cesta. Na pitanje jesu li spremni dočekati eventualne elementarne nepogode, u ovoj direkciji tvrde da su iz dosadašnjeg iskustva izvođači radova spremni i za takve uslove rada.